Spretnije ovoga puta Bokšić, ubacivanje iz kuta ponovo za Karačića. Vrlo lijepo u sredinu, slabo je intervenirao tamo Ladić, Pejović. I bit će to ubacivanje sa strane za Tipurića. Vratit će tu loptu Tipurić pravo pred vrata Ladića. Pejović, Karačić, Tipurić. Ovoga puta sigurni Ladić. Dimitrijević, Pejović, Krstović, Lesjak ponovo svom vrataru. Supan, Vesek, Lamešić, Štimac, Tošić, Pejović. Prema Bokšiću. Za malo je zakasnio Jarni. Dimitrijević. Dobro je blokirana sredina igrališta i zbog toga obrambeni igrači Dinama vrlo teško kreću napadačke akcije. Dražić. Bokšić. Evo prilike za nešto izgledniji napad Hajduka. Bokšić. Bokšić. Propala mu je prilika za šut. Tošić. Krstović i Preljević i lopta za vratara Ladića. Traži pogledom Ladić nekog od svojih suigrača u napadu i ipak se odlučuje za Pavličića. Supan, Besek. Pavličić. Deverić. I ponovo vrlo oštar start Dražića. Ponovo prekršaj nad kapetanom Zagrepčana. Dražić već ima žuti karton. Dimitrijević. Dimitrijević. Besek. Deverić. Greška Deverića. Bokšić. Tu su pored njega bili Supan i Lesjak, sada Jarni. Bokšić u offset poziciji. Bokšić u offset poziciji, nema ništa od ovog zgoditka. Samo je za trenutak zakasnio Alen Bokšić i to je bilo dovoljno da se iz posljednje linije obrane izvuku Pavličić i Preljević. Lesjak. Besek. Dimitrijević. Izuzetno puno grešaka i s jedne i s druge strane, osobito na sredini igrališta. Pejović. Još uvijek Pejović, sada prekušaj Beseka. Tošić. Lijepo u sredinu, Jarni pokušava glavom, ali visoko iznad vratiju.
12 minuta do kraja prvog dijela na Poljudu, Hajduk Dinamo 0-0. Pavličić. Lesjak. Dimitrijević. Preljević. Deverić, ponovo prekušaj Dražića. Dimitrijević. Preljević. Odnosi tu loptu Tipurić. Lamešić. Tošić. Ubacivanje za Hajduk. Štimac. Pejović. Nema prekršaja. Preljević. Jerkan. I Pralija. Štimac. Tošić. Pejović. Nema tamo na pravom mjestu nikoga i bit će to ubacivanje iz kuta za Splićane. Karačić. I prekinut će se ovaj susret na trenutak jer na sjevernoj strani stadiona gdje su danas nešto brojniji navijači Hajduka, na sve strane gore petarde i Dušan Čolić kreće prema delegatu Nogometnog saveza Jugoslavije Mariju Mijan Drušić iz Pule da se s njim posavjetuje. Popustili su malo nervi navijačima, svi žele aktivniju igru i Hajduka i Dinama. To je dobra prilika ujedno i za stručne štabove Hajduka i Dinama da izdaju još poneku uputu svojim igračima da nešto ozbiljnije krenu prema vratima jednih ili drugih. Upozorava sada Mijan Drušić rukovodstvo Splićana da preko razglasa zamole navijače da počnu sportski bodriti svoje igrače, inače će susret u Splitu biti prekinut. Karačić. Gotovo je stigao do te lopte tamo Pejović, ali samo novo ubacivanje iz kuta sada s druge strane. Pejović, ali ponovo siguran Dražić. Dražen Ladić. Besek. Griješi Dimitrijević. Pejović. Pavličić. Cupan. Agić. Otišao je izvan igrališta. Dražić. Pavličić. Tipurić. Jerkan. Štimac. Tošić. Slabo ubacivanje pred vrata. Preljević. Deverić. Jerkan.
Otvoren je put tamo prema Bokšiću, Krstović, Bokšić i 1-0. 1-0. 38. minuta, Alen Bokšić. Prolamaju se tribine Poljuda. Hajduk vodi 1-0. Pogledajmo to još jednom. Bio je tu prekršaj Štimca nad Deverićem. Krenuo je u napad Jerkan. Krasno ubacio tu loptu Krstović. Još lepše glavom sproveo u mrežu Alen Bokšić. Alena Bokšića se upravo najviše plašio Joško Skoblar i zbog toga je kao njegovog čuvara odredio Lesjaka. Dimitrijević, Lesjak, nadajmo se da će se sada nešto otvoriti igra i da ćemo gledati bolju, aktivniji nogomet u nastavku. Tipurić, Besek, Preljević, Besek, Tipurić, Cupan, Škerjanc, vrlo lijepo u sredinu, Agić, za malo je zakasnio Agić, još uvijek traje napad Dinama, pored njega je Tipurić i isto više htio Agić. Ostaje ovamo na drugoj strani ležati Preljević. U jednom sudaru dobio je udarac ponovo u rebra. Podsjetimo se, Preljević ima natučeno rebro iz prošlog prvenstvenog susreta Dinama sa Sarajevom u Zagrebu. Pokušao igrati u Istanbulu pod blokadom, nije uspio u susretu s Bešiktašom. Danas nije bilo drugog rješenja za Skoblara, već je morao igru vratiti Preljevića. Potpuno zadimljena atmosfera na Poljudu. 5 minuta prije kraja prvog dijela, Hajduk vodi 1-0. Dražić. Agić, prekršaj Štimca. Škerjanc, sasvim povučen. Lamešić. Na drugoj strani Cupan. Greška Cupana, Pejović. Šajarnija nad Besekom. Dražić, Bokšić, Bokšić, u sredini je samo Jarni i sada se priključuju Krstović i Tošić. Tošić, ubacivanje sa strane. Karačić. Tošić. Pejović. Ponovo je to bio pokušaj s desne strane, ubacivanja pred vrata Dinama.
taktika za koju su se očigledno opredijelili i nadoveza i Skoblar, pokušati ulazima sa strane naći prostor pred vratima protivničke momčadi. Preljević, Agić, organi sigurnosti već su počeli sa svojom akcijom i sa onima koji su malo pretjerali u svom veselju i radosti. Krstović dolazi u pomoć Preljeviću, Pavličić i čini novi prekršaj. Traži Karačić od Čolića da Pavličiću pokaže žuti karton. 60 sekundi prije kraja prvog dijela. Hajduk vodi 1-0 s gubitkom Bokšića. Evo nove prilike za Hajduk. Karačić. Ponovo vrlo lijepo u sredinu, ali ovoga puta Ladiće. Ladiće na pravom mjestu i to ne jednom, već dva puta. Krasan udarac iz pozadine, još ljepša intervencija vratara Ladića. Pogledajmo to još jednom. Siguran u skoku Ladić. Pa zatim iz pozadine Tipurić i dobra intervencija vratara Dinama. Karačić. Tipurić za malo pored vratiju. Za malo pored vratiju. Upravo s tog mjesta pobjegao je Cupan. Ostaje dakle 1-0. Pogledajmo to još jednom. Vrlo lijepo, ponovo pred vrata Dinama Karačić. Najviši u skoku Tipurić i pored samih vratiju. Lesjak. Dimitrijević. Lamešić. Besek. Jarni. Pejović. Tošić. Danas je za potrebe svoje momčadi sa pozicije lijevog prešao na desnog braniča. Pejović. Očekuje pomoć Tošića. Svakog trenutka očekujemo kraj, upravo tako. Prema tome 45 minuta na poljudu, nešto bolja igra Hajduka i zato vodstvo iz 38. minute s gubitkom Bokšića. Pomalo prestrašeni Hajduk i Dinamo u prvom dijelu nisu se mogli osobito svidjeti gledalištu u poljudu. Isuviše je strogih naređenja i striktnih pokrivanja igrača da bi igra imala toliko neophodnu slobodu i ljepotu. Prekršaj sada Pavličića i Cupana na Jarniju. Nema izmjena ni u jednoj ni u drugoj momčadi u nastavku, dakle nadoveza i Skoblar se odlučuju da povjerenje ukažu istim igračima. Hoće li prednost Hajduka iz prvog dijela donijeti rasterećenje, vidjet ćemo u nastavku. Ovo je prva prilika za izravno šutiranje prema vratima, naravno pored lopte je odmah Karačić. Za sada najbolji strelac u redovima Hajduka sa dva zgoditka u susretu s Partizanom.
obrambeni zid Dinama, naravno, je odmah postavljen. Karačić. Karačić, vrlo lijepo, 2-0. 2-0, 46. minuta. Sjajan zgoditak Branka Karačića i vidjet ćemo šta će sada uraditi sudac Dušan Čolić, jer je cjelokupan sastav Hajduka, osim vratara Pralije, otišao prema navijačima na sjevernoj strani. 2-0 vodi Hajduk na samom početku drugog dijela i to je prednost koja mu daje izuzetnu nadu u susretu sa Dinamom. Nisu se Splićani posljednjih godina radovali ovdje na Poljudu i zbog toga je vjerovatno ta radost igrača Hajduka sada tako očigledna i tako velika. Očekujemo dakle da sudac Čolić da žuti karton Karačiću, koji je poveo svoje suigrače prema navijačima, upravo tako. Dakle, pogledajmo još jednom, vrlo lijep šut Karačića preko živog zida. Ladić je ostao kratak. Od 85 međusobnih susreta Hajduka i Dinama, Splićani imaju 30 pobjeda, Zagrebčani 29, a 25 susreta završeno je neodlučeno. Pavličić. Besek. Agić. Ponovo vrlo oštro na Agića startuje Tipurić. Upozoravao je Čolić puno puta Tipurića. Prilazi sada i kapetan Dinama Stjepan Deverić, traži od Čolića da zaštiti njegove suigrače. Lamešić. Preljević. Tošić. Karacić. Dražić. Jarni. Pejović. Sada ponovo neoprezan start Lesjaka i bit će tu ponovo posla za Čolića, da vidimo, žuti karton se sprema za Lesjaka, upravo tako. To je sada već peti žuti karton u današnjem susretu. U prvom dijelu zaradili su ga Dražić, Tipurić i Pejović, u nastavku Karačić i sada Lesjak. Dražić. Prekršaj Jarnija. Pavličić. Dimitrijević. Preljević. Tošić. Pejović. Vrlo lijepo na drugu stranu prema Tošiću. Tošić. Krstović i previše htio Krstović. Sudarili su se sada Ladić i čini mi se da je to bio Karačić, prekršaj za vratara Dinama.
Tošić, Pejović, Tipurić, Besek, Dražić. Pavličić pomalo panično izbacio tu loptu prema svom vrataru, da vidimo šta će reći sudac. Ostaje lopta za Ladića. Besek. Dražić ponovo brži od Deverića. Nema nikoga u sredini. Lijepo tu loptu uzima Lesjak. Krstović. Preljević. Preljević. Sam ide Preljević, nema pomoći suigrača. Dimitrijević. Izuzetno oštro sada idu na suigrače i jedni i drugi. Karačić. 3-2. Karačić, Pejović i Bokšić protiv Pavličića i Lesjaka. I u posljednji trenutak puno sreće lopta do Ladića. Čekao je previše, čini mi se, Bokšić. Prekršaj Štimca. Podigao se s klupe Josip Skoblar, trener Dinama. Sada na drugoj strani prekršaj Tipurića. Nepotrebna nervoza i s jedne i s druge strane. Samo šteti atmosferi u poljudu. Deverić, prekršaj Dražića i 11-terac. 11-terac. Niti jednog trenutka nije se dvoumio Čolić. Čim je Deverić pao, Čolić je pokazao na bijelu točku. Pogledajmo to još jednom. Deverić je bio na toj lopti. Uklizao je Dražić i Deverić je pao. Za Čolića nema dvojbi. Biće to udarac sa bijele točke. Četvrti za Dinamo u ovom prvenstvu. U tri prethodna oba puta bio je, sve tri puta, oprostite, bio je precizan Čapljić. Da vidimo šta će sada reći Skoblar, ko će izvoditi tu najstrožu kaznu. Čini mi se da s loptom ide tamo Dimitrijević. Nema Vlade Čaplića koji je ozlijeđen i koji je vrlo sigurno za sada u momčadi Zagrebčana izvodio 11-terce. Dakle, Dimitrijević i Pralija. Traži disciplinu od ostalih igrača oko linije 16 metara Čolić. Dimitrijević i 2-1. 2-1. Deseta minuta nastavka. Zoran Dimitrijević. Probudili su se naravno sada navijači Dinama na južnoj strani. Pogledajmo još jednom to. Dimitrijević u jednu, a Pralija u drugu stranu. Ponovo se dakle vraćamo neizvjesnosti na poljudu. Pejović, Tošić.